Stari gradski porat, mjesto koje zna biti onečišćeno zbog naleta vjetra koje donese smeće iz Albanije ili zbog ljudske pogreške. Kako bi to očistili, danas je 130 ronioca obuklo svoja odijela i zaronilo u morsko dno kako bi izvadili smeće koje se nalazi u moru. Pa jesmo, evo, zaronili smo, iako se porat čisti skoro svake godine, možete vidjeti koliko smo samo ovdje smeća prolašili, znači uvijek je to hrpa plastike, guma, dosta starih sidara, tako da evo, pobrinit ćemo se da sve izvadimo van koliko možemo. Eto, malo smeća, stakla, uglavnom ima boca, čaša, i plastike malo, jeli, uvijek se nešto nađe. Ovo je jubilarna 25. ekološka akcija čišćenja mora koja se provodi u Dubrovniku, a neki ronioci tu su od prve koja se provodila. Među domaćim ljudima našli su se i oni iz ostatka Hrvatske, ali i inozemstva. Do sada jedno 25 godina. U samom Dubrovniku smo već jedno 20 godina na poziv ronilačkih centara iz Dubrovnika, kojima ovim putem zahvaljujem na pozivu. I tako imamo taj ritual svake godine da se čisti. Ove dvije zadnje godine nismo čistili zbog COVID ovih kriza i tako dalje. Ali eto, ove godine smo se odazvali i lagano čistimo. Evo, oni su se rado odazvali ovoj našoj ekološkoj akciji koja je postala tradicionalna i danas se održava po 25. put. Znači, danas imamo jubilarnu 25. ekološku akciju pod nazivom Eko Dubrovnik 2022. godine. Iz mora su se danas izvadile velike količine smeća, od sitnog do onog većeg. Mislimo da bi trebalo biti više i da bi ljudi trebali malo manje bacati, malo bi trebali ljude osvijestiti o tome, ali evo, naravno, bilo bi ljepše da svi čistimo ispred svog kućnog praga, pa vjerovatno ne bi bilo ovako prljavo. Iz godine u godinu na morskom se dnu vidi svačega. Najčešće je ipak ono manje smeće koje često zaluta po uvalama na Jadranu. Čujte, ovih boca plastičnih, limenih, piva, čaša, koje kakvih starih ovih bova od brodova koji su potonule, sidro koje je tu i tamo, jel? I tako. A ovi su opet i di, jel? Ovo je tu relativno okej, čisto. Znali smo mi čistiti i puno prljavija mjesta gdje smo nalazili i bombe iz Drugog svjetskog rata i svašta, jel? Bitna stavka je podizanje svijesti ljudi kako bi se što manje zagađivala ona mjesta na koja ljudi mogu utjecati. A upravo uz ovu prvu namjenu, to je nešto očistiti, ide i ova druga koja je možda čak i bitnija, znači podizati svijest ljudi da se smeće koje se baci u more ne nestaje. Ono samo privremeno se izgubi iz vida, padne na dno, ali u biti ne nestaje, tu je, zadržava se i mi ga trebamo čistiti. Ali zato smo mi organizirali jučer i prekjuče besplatne probe ronjenja kroz projekt Pogled u plavo tu na Peskariji, gdje je preko 200 djece pokušalo roniti po prvi put u životu i na taj način probamo razviti uz jednu priču ljubav prema moru, a uz razvoj ljubavi prema moru, prema prirodi, razvija se i ekološka svijest. Kako kaže Perušina, svijest ljudi ipak je porasla u zadnje vrijeme. Iz godine u godinu su ljudi sve više ekološki osviješteni, to se primjećuje i po ponašanju turista, ali se primjećuje i po stanju u moru. Možda su najveći naši problemi dolazak smeća iz Albanije tijekom zimskih mjeseci kad južina nanese ogromne količine smeća, ali evo, to se treba riješiti na nekoj višoj globalnoj razini. Najvažnije je brinuti o prirodi, jer kako se mi ponašamo prema njoj, tako će nam ona i vratiti.